kompozicija napisana je za današnji dan i za ovo mjesto. I danas je po prvi put izvodio. Znači, to je praizvedba nove kompozicije. I da bi je u potpunosti razumjeli, mislim da je vrlo važno da čitate program. Jer je to jedna vrlo neobična kompozicija, tako da bez programa bi moglo čuti čak i malo čudno zvučati. Znači, bilo bi vrlo važno da pratite program ili da ga unaprijed pročitate. Što sam još htio reći u vezi toga? Da, ja se nadam, kao prvo, da će tek uz ovu kompoziciju, da će svatko od vas pronaći jedan barem mali dio sebe, jer kompozicija je vezana uz Karlovac i većinom smo svi iz Karlovca. Ako ništa drugo, nadam se da ćemo se dobro zabaviti. Ja bih se želio zahvaliti ovom prilikom ovim fantastičnim mladim muzičarima iz Karlovačke glazbene škole koji će nam se pridružiti u ovoj izvedbi. Oni su se stvarno jako potrudili pripremiti ovu kompoziciju, čak i nakon što je škola završila. Evo, pa nadam se da će biti uspješno. Moram priznati da sam malo nervozan zbog toga što, eto, po prvi puta stavljamo, evo, točno pred vas. Pa vidjet ćemo.
koje imamo ovaj tjedan. A, na primjer, sutra ovdje u ovoj istoj crkvi imamo najpoznatijeg i najznačajnijeg hrvatskog gitaristu i pedagoga Darka Petrinjaka. Dakle, nadam se da ćemo se vidjeti sutra. Hvala vam.